Mile nas uvjerava. Ja nisam baš od glave do pete. Ali za Nikicu Jelevića očito vrijede druga pravila. Slučajna kava? Ma daj Mile, nitko ne sjeda s Jelevićem slučajno. Ljudi nisu ovce, iako si nas bajkama već jednom nasamario. Tvoja ekipa iz Možemo na njima je dojahala do vlasti u gradu Zagrebu. Kažeš, Vrijeme da se ljudi sjete da je crno, a bijelo. e pa Mile, crno je sjediti na kavi s Jelevićem, a bijelo su tvoji izgovori, prozirni poput obećanja tvoje Ivane pred predsjedničke izbore. Što je bilo, Mile? Kava za dušu ili dogovori za keš? I na kraju, I tako ću učiti i svoje dijete. Mile, ako ovako učiš svoje dijete, najbolje bi bilo da ga naučiš i kako prepoznati dvoličnost, kako bi barem tvoje dijete bilo bolje od tebe. Možda nisi naš, ali priznaj da si uvijek želio biti mafijaš.